Izažitici sam po struci i važno mi je da svojim izradom i primjerom budem povjerenje kod svojih klijenata. Stresan život i godine ostavila su traga na mom licu. Danas sam svom licu odlučila vratiti svježinu i mladost. Gospođa ima prazne donje kapke, izražen prijelaz između obraza i usnice, izražene kutove usnica i manje bore na obrazi. Bore i gubitak volumena nadomjestit ćemo filerima. Jako sam zadovoljna, postupak traje vrlo kratko, nije bolan, a rezultat je vidljiv odmah. Nisam mogla vjerovati da se bez operacije može postići tako svježi prirodan izgled lica.